Iako je turizam glavni pokretač gospodarskog rasta, on također može stvoriti teret kojim se teško može upravljati i koji ima velik utjecaj na očuvanje baštine. Cilj projekta Heritdata je smanjiti utjecaj turističkih aktivnosti na kulturnu baštinu s posebnim naglaskom na stare gradove i mjesta posebne kulturne baštine ili arheološki interes posjetitelja. To uključuje UNESCO-ova mjesta svjetske baštine koja su toliko prisutna na mediteranskim teritorijima. Heritdata planira koristiti nove tehnologije, inovacije u alatima za upravljanje i druge mjere kako bi doprinio održivijem upravljanju turizmom na mjestima kulturne baštine na mediteranskom području. Partneri će razviti, testirati i prenijeti niz znanja i rješenja sposobnih za prikupljanje, generiranje, integriranje i analizu informacija i pretvaranje u promjene ponašanja. Rezultati će također pomoći u donošenju odluka u tijelima javne uprave, turizma ili baštine, turistima koji posjećuju mjesta baštine, lokalnim dionicima i građanima domaćinima. Dubrovačka razvojna agencija prepoznala je da bi projekt Heritdata mogao biti sjajan doprinos mjerama grada Dubrovnika koji idu u cilju razvoja održivog turizma. Pridružili smo se projektnom konzorciju kao jedan od pilot partnera sa ciljem da projektu doprinesemo podacima sa našeg brojača posjetitelja. Brojač posjetitelja je zatvoren sustav od 6 kamera koje su smještena na 6 ulaza i izlaza grada Dubrovnika i koje prate broj posjetitelja u realnom vremenu. Sustav je u skladu sa GDPR-om zbog toga što se prema internet poslužitelju šalje samo brojka. Dakle, ne šalju se podaci o stvarnim ljudima koji prolaze i koje kamere snimaju. Podaci se bilježe svako 15 minuta, a unutar projekta Heritdata podaci se šalju prema platformi Snapshot City, otvorenoj internet platformi i na taj način naši podaci iz brojača posjetitelja postaju big and open data, veliki i otvoreni podaci. Ovaj sustav omogućuje odgovornima u gradu Dubrovniku bolje planiranje protoka ljudi i opskrbu grada. Dakle, grad Dubrovnik je prepoznao važnost inicijative i aktivnosti usmjerenih prema održivom gospodarstvu, posebice turizmu kao najizraženijoj grani gospodarstva u našem gradu. Stoga smo pokrenuli inicijativu Respect the City koja uključuje suradnju dionika, ali i kombinaciju različitih mjera i aktivnosti koje vode cilju održivosti. Dakle, inicijativa Respect the City ili Poštujmo grad je inicijativa koja objedinjuje kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mjere i aktivnosti kojom kombinacijom zapravo se radi na putu prema održivosti i prema ostvarenju svih svojih ciljeva za bolju i sretniju budućnost svih sugrađana i naših stanovnika.